dakle, prije svega ću naglasiti činjenicu da su Hrvatsku ove godine pogodile tri katastrofe. Jedna je potres u Zagrebu, paralelno s tim COVID koji traje u ovom trenutku i u konačnici potres, ovaj veliki potres na području Sisačko-moslavačke županije. Ravnateljstvo za robne zalihe u Republici Hrvatskoj raspolaže sa 298 kontejnera. Tih 298 kontejnera su od 3. mjeseca ove godine raspoređeni po cijeloj Hrvatskoj. Od tih 298, 201 je u uporabi pri bolnicama, odnosno domovima zdravlja za potrebe testiranja od COVID-a. 76 kontejnera koji su bili u okviru robnih zaliha dodijeljeni su na području grada Zagreba i Zagrebačke županije vis-a-vis potresa koji se dogodio na proljeće ove godine i ostatak, dakle cjelokupna rezerva koja je ostala 21 kontejnera upotrijebljena je na području Petrinje, odnosno Sisačko-moslavačke županije u proteklim danima. 22. prošlog mjeseca, 22.12. Ravnateljstvo za robne zalihe, dakle nešto prije potresa, pokrenulo je nabavku dodatne količine kontejnera i tih 41 kontejner će do kraja ovog tjedna biti na području Sisačko-moslavačke županije.